Loše vrijeme i kiša nisu omeli radove proteklog vikenda. S prokopom su nastavili i jutros. S ove strane smo započeli pripremne radove za iskop ispod podvožnjaka. Znači, ovo samo su pripremni radovi u smislu i svrhu odvodnje i zaštite iskopa. Nakon prokopa i izgradnje betonskih obloga te gornje ploče, sada je jasno vidljiva vizura podvožnjaka sa sjeverne strane. Biće još dublji, sada je iskopano svega 5 metara. Inače će biti, sama jama se mora iskopati na 8 metara, a profil će biti nešto manji kad se stavi još slojevi ploče, tampona i asfalta. Iako mračni tunel ispunjen betonom i zemljom izgleda poprilično opasno, opasnosti za radnike tvrdi glavni izvođač nema. Bager kopa, tovari u kamion, kamioni izlaze, nisu prisutni niko drugi, tako da nema opasnosti od nekog ozljeđivanja. Po noći su reflektori, preko dana kad budemo dublje ušli će isto biti reflektori, jer da vidljivost bude dobra i nema nikakve opasnosti. Od jutros su počeli radovi na vađenju južnog kolosijeka na željezničkoj pruzi. Na tom dijelu će se sljedećih 16 dana će se otkopavati i micati pruga, kopat će se dijafragma, betonirat će se dijafragma, ploča podvožnjaka i do kraja 16. dana bi trebalo se vratiti račnice i kolosijek nazad i da ponovo bude pruga u funkciji. Trenutno je u funkciji tek sjeverni kolosijek, pa je željeznički promet sljedeća dva tjedna zbog radova otežan. Iako sve ide po planu, ovoliki radovi zahtijevaju strpljenje stanara Osječke i okolnih ulica. Za stanovnike Osječke ulice uskoro dolazi kraj onom najgorem dijelu radova, a to su iskopi ispred samih kuća. Kako najavljuju investitori, uskoro slijedi polaganje asfaltnog sloja na ovome dijelu, na kojemu će se nalaziti jednosmjerna ulica za automobile, te pješačka staza i staza za bicikliste. Tako da pokušamo do kraja ove godine što više toga asfaltirati, tako da se i stanarima omogući normalan pristup njihovim kućama. Većina je ipak zadovoljna, jer u povijest odlazi beskonačno čekanje prelaska preko pruge. Super, hvala Bogu djeco. 45 godina sam čekala. Trebalo ga davno napraviti, samo uvijek financije u pitanju. Slijede mjeseci hladnoće i većih oborina, no izvođači su optimistični. Nakon prokopa s južne strane procjenjuju do kraja godine, barem za radnike i strojeve, tunel ispod željezničke pruge bit će prohodan, a svi radovi završeni u roku, do travnja iduće godine. Ide sve po planu. Ne znam, hoću doživiti.